I u današnjoj temi vam želim nešto više govoriti o prvim jasnim simptomima da vi u vašemu tijelu imate nešto što se naziva višak mokraćne kiseline. Ili bi mi rekli u nekakvom medicinskom terminu hiperuricemija. I ona kao takva hiperuricemija nije sama bolest, međutim potencijalni dugi vremenski period, ukoliko imate značajno povišenu razinu viška mokraćne kiseline, vi možete razviti jako veliki broj bolesti i problema. Međutim, mi kada govorimo zapravo o mokraćnoj kiselini, šta je mokraćna kiselina? Dakle, mokraćna kiselina je prije svega nusprodukt, dakle naše probave ili otpadni materijal onoga što mi pojedemo i što naša probava, ajmo tako reći, apsorbira i obrati. No, na kraju krajeva ta je vrsta otpadnog materijala ili otpadnog produkta mi nazivamo mokraćna kiselina, koja mi kasnije filtriranjem kroz bubrege ulazi recimo u naš urin i onda mi putem urina izbacujemo višak mokraćne kiseline iz našeg tijela. Međutim, veliki problemi nastaju kada mi iz nekih razloga nismo u stanju eliminirati tu mokraćnu kiselinu u našemu tijelu i onda ona počinje formirati specijalne vrste, naravno, problema. I mi kada govorimo, obično naše tijelo oslobađa mokraćnu kiselinu dok mokrimo, međutim hiperuricemija se javlja kada vaše tijelo ili proizvodi previše mokraćne kiseline ili je ne može dovoljno izlučiti. A to se obično događa jer ga bubrezi ne eliminiraju dovoljno brzo. I što se zapravo događa? Događa se prije svega formiranje određenih vrsta kristala mokraćne kiseline. Ono prvo što ćete početi razvijati biti će jedna specijalna vrsta bolesti, jedna vrsta artritisa upalnog tipa koji se naziva giht. I vi kada dobivate višak mokraćne kiseline, prije svega dobit ćete specijalne vrste bolova, oteklina, crvenila u vašim zglobovima. Međutim, još specijalnije će biti u onim ranim fazama bolesti, biti će prije svega zglobovi u vašem nozi, specijalno kada je u pitanju veliki nožni prst ili zglob na velikom nožnom prstu u samome stopalu. Ono što se zapravo događa, gih se može pojaviti kao izolirani napadi, a isto tako ljudi doživljavaju nešto što se naziva kronični giht. Ono što možete razmišljati da će se osim jake boli u zglobovima javiti i ukočenost, poteškoće u kretanju zahvaćenih zglobova, apsolutno crvenilo i oteklina te onim kasnijim fazama, nešto što se naziva čak i deformacije zglobova. Dakle, možete očekivati da će se vaš giht pojaviti prije svega u palcu, u stopalu, međutim on se može javiti u bilo kojem zglobu vašeg tijela. Dakle, vi možete bolove, ukočenost, crvenilo, otekline osjećati u koljenima, kukovima, recimo šakama, možda čak i u kralježnici, u bilo kojem dijelu vašeg tijela. Međutim, specijalno rekli smo, za rane simptome viška mokraćne kiseline imat ćete one bolove, tegobe, otekline, crvenilo koje se događa u vašem palcu na samome stopalu. To znači da imate giht i da imate nastanak viška mokraćne kiseline. Dalje što možete razvijati, postoji nešto što se naziva tofaceus. Ako imate hiperuricemiju nekoliko čak godina, kristali mokraćne kiseline mogu stvoriti nakupine koji se nazivaju tofi. Ove tvrde kvržice nalaze se ispod vaše kože, oko zglobova, recimo na uhu, i oni mogu pogoršati bolove u zglobovima i sa vremenom oštetiti zglobove ili pritisnuti živce. Često su vidljivi oku i mogu postati izobličeni, što je jako karakteristična situacija. Dakle, to su specijalne vrste kvržica koje se vama javljaju oko samih zglobova. Ili rekli smo u određenim dijelovima vašega tijela i oni se specijalno pojavljuju kada vi dugi vremenski period niste primijetili da imate višak mokraćne kiseline i onim kasnijim fazama bolesti vidite kako možete razviti ovu vrstu problematike. I treća stvar što je jako karakteristična za višak mokraćne kiseline biti će stvaranje nečega što se nazivaju bubrežni kamenci. Kada govorimo o bubrečnim kamencima, kristali mokraćne kiseline mogu uzrokovati upravo kamence u bubrezima i često se te kamenci prenose putem vašega urina. Ponekad mogu biti preveliki da bi prošli i blokirali dijelove mokraćnog sustava. Ono što ćete osjetiti bit će bol u donjem dijelu leđa, u trbuhu ili preponama, mučnina, povećanu potrebu za mokrenjem, bol pri mokrenju, krv u mokraći, čak urin koji je izuzetno velika, neugodna vrsta, samoga mirisa, samoga urina. I to su glavni simptomi koje vi možete očekivati kada vi imate višak mokraćne kiseline duži vremenski period. Dakle, bolovi, otekline, crvenilo, ukočenost u zglobovima, specijalno u palcu samoga stopala, možete razviti one specijalne vrste kvržica u samim zglobovima ali određenim dijelovima vašeg tijela i naravno možete dobiti nešto što se nazivaju bubrečni kamenci. Kao i uvijek, sve vi ovo želite rješavati na potpuno prirodan način. Na mome kanalu sam izuzetno veliki broj
Puta priča kako se prirodno liječi ovakva vrsta problematike, molim vas ukoliko vas interesiraju ovi video zapisi. Uskoro dolaze moje prve 4 online edukacije. Ovo su detaljni programi i strategije najboljih prirodnih oblika liječenja velikog broja bolesti. Prvi online tečaj će biti kako izliječiti bolest na leđa prirodni način. Drugi će biti najbolji prirodni lijekovi za artrozu koljena. Treći, kako spriječiti rak debelog crijeva, kompletan vodič. I četvrti, izliječite bolesnu jetru, dokazani prirodni lijekovi. Zadnje 23 godine izučavam najbolje prirodne opcije liječenja. Svi ćete uskoro imati pristup mojim programima prirodnih lijekova za koje nikada niste čuli, a izvanredno i prirodno liječe bolesti. Tečajevi su prevedeni na sve bitne strane jezike. Kada prva 4 online tečajeva dolaze, uskoro ćete dobiti informacije. Druga velika je vijest da otvaram svoju novu ordinaciju, Mario Lab centar za liječenje i edukaciju u Zagrebu. Zagreb je glavni grad Hrvatske i izuzetno je dobro povezan avionskim letama sa cijelim svijetom. Tako da ćete uskoro svi moji pacijenti iz cijeloga svijeta puno lakše moći doći kod mene na liječenje. Kada je otvorenje i kada ćete moći rezervirati termine liječenja, to ćete saznati uskoro. Za moje svakodnevne savjete, dolje ispod videozapisa se pretplatite na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, ne zaboravite pogledati moj sljedeći videozapis. Ovdje u gornjem desnem kutu pronaćete videozapis koji će značajno poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite i me dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav!